Hej, hej ekipa, gdje ste? Profesor Duckface ovdje. Dobrodošli u još jedan Nitoist tutorial. U ovom tutorialu ćemo objasniti kako se barata sa slikama. Dakle, kako ubaciti sliku da bi je mogao koristiti u projektu. Pa dakle, za početak, da bi mogli ubaciti sliku, ne smijemo biti u full screenu. Dakle, moramo izaći iz ovog punog ekrana, tako da kliknemo ovdje, jer moramo dakle vidjeti naš Windows da bi mogli ubaciti sliku. A slika se ubacuje ekstremno jednostavno. Znači, nađemo prvo sliku koju želimo ubaciti, kliknemo na nju i odvučemo je u prozor. To je bilo teško, jel tako? To je u biti zbilja sve kod toga kako se ubacuju slike. Ono što još morate znati kod slika je da ako želite povećati ili smanjiti, to se radi isto kao sa knjigom, znači stisnemo desni klik i onda moramo dakle držati ovaj tu žuti button i onda povećati sliku. Ali vidite da nam izgleda sad slika retardira. I to je dakle početnička greška što rade početnici u eToysu. Ne smijemo nikad slike na ovaj način povećavati ili smanjivati. Jer se dakle mijenjaju dimenzije slike. To se kaže na engleskom aspect ratio. I nikad ne smijemo narušiti aspect ratio neke slike. Tako da ću ja sad ovu sliku izbrisati i ponovo ću ubaciti. I sad recimo da želim povećati ili smanjiti. Znači da bi to napravio na pravilan način moram držati shift. To je dakle tipka ispod caps locka iznad kontrola. I sada moram, dok držim shift tipku u tipkovnici, kliknuti na ovaj žuti button i onda povlačiti da bi dakle smanjio ili povećao sliku. I sad mi se dakle vidite ne mijenja aspect ratio slike. I to je to. Ali evo još jedna zanimljivost. Ako stisnemo desni klik na sliku, tu možemo mijenjati njen naziv, isto kao svim drugim objektima u eToysu. I to je sve od ovog tutoriala. Vidimo se, dečki i cure, u sljedećem!